Dobar dan, veliki pozdrav svima. Moje ime je Mario i dobrodošli na YouTube kanal Aura Centra. Ono što ćemo u današnjoj temi preporučiti biti će još jedan od onih izvrsnih napitaka za sve vas koji imate problema sa visokim krvnim tlakom. Svi ovi sastojci u današnjem napitku će vama definitivno pomoći u kontroli visokog krvnog tlaka, dakle u poboljšavanju funkcije i srca i naših krvnih žila. Ono što bih rekao, glavni sastojak u ovome napitku je špinat i zapravo uz špinat stavit ćemo još nekoliko sastojaka koji definitivno pomažu dakle, našemu tlaku i njegovoj kontroli. Ukoliko ste prvi puta na YouTube kanalu Aura Centra i želite redovito primati informacije koje se tiču zdravlja, liječenja i rehabilitacije, molim vas ovdje dole ispod video zapisa, pretplatite se na naš YouTube kanal. I ono prvo što vam danas dakle, želim, bit će vam dakle, potrebni sastojci za pravljenje ovoga soka od špinata. Dakle, prvo što nam treba je dakle, špinat i to ćemo uzeti sirovi špinat, nekakvih otprilike 6 listova. Znači što će nam trebati, bit će nam dvije stabljike celera kojeg ćete ga sitno nasjeckati. Dalje što će nam trebati, bit će pola limete ili pola limuna koji ćete lijepo iscijediti. Na kraju krajeva uzet ćemo otprilike nekakvu četvrtinu krastavca koji ćemo ga izrezati, dakle oguliti i staviti ga na nekoliko kockica i na kraju krajeva će nam trebati jedna čaša otprilike vode. Ono što nama treba kod ovoga dakle, napitka je uzeti onaj špinat, lijepo ga skuhati dok ne bude dakle, skuhan je naravno pripremljen za daljnju proceduru, onda skuhani špinat ćemo zajedno pomiješati naravno sa onim celerom i to ćemo sve staviti u jedan blender ili jedan sokovnik. Dakle, to ćemo sve fino promiješati, onda ćemo dodati unutra, rekli smo otprilike, to može biti četvrtina nekakvog krastavca ili može biti čak i pola krastavca kojeg ćemo uguliti i sa svim onim sitnim kockicama ubacit ćemo dakle, u tu našu mješavinu. Opet ćemo sve lijepo izblendati i na kraju krajeva ćemo dodati, dakle, uzet ćemo pola limuna ili pola limete, odsjedit ćemo onaj sok, dodajemo u mješavinu i na kraju krajeva po želji u svu tu priču dodajemo vode onoliko koliko će vama biti adekvatno naravno za piti i kontrolirati vaš visoki krvni tlak. Dakle, poanta je da tu svu mješavinu uzmemo, izblendamo ili u sokovniku napravimo naravno ovo što nama treba. Svaki dan pijte ovaj napitak od špinata, vidit ćete da će vam definitivno pomoći u kontroli vašeg visokog krvnog tlaka. A svi moji dragi pratitelji preko društvenih mreža, ukoliko naravno imate bilo koju bolest koja se tiče fizikalne terapije, rehabilitacije i želite naravno liječenje ili savjetovanje, kontaktirajte nas na naše brojeve telefona, dođite kod mene u ordinaciju, ja ću se potruditi izliječiti vaše oboljenje. Hvala lijepo što me pratite za druge teme, ja vam želim lijep i ugodan pozdrav.